Napad je izveden na naseljeno područje, mjesto u blizini grada Sidona. Taj grad je 40 km južno od Bejruta u kojem se nalazim. U napadu su pogođene stambene zgrade i to bez upozorenja. Vidjeli smo snimke koje prikazuju posljedice udara. Nekoliko spratova tih zgrada potpuno je uništeno. Stanovništvo se pokušava probiti kroz ruševine, a spasilačke službe i dalje pokušavaju doći do preživjelih ako ih ima. To mjesto je jugoistočno od Sidona i zove se Hared Sajda. Poznato je kao Hezbollahovo uporište. I nije prvi put da je izloženo napadu od 7. oktobra prošle godine. Međutim, ovo je jedan od najsmrtonosnijih udara. Libansko ministarstvo zdravstva navodi da je u njemu ubijeno najmanje 8 osoba, tako da je riječ o jednom od napada na ovo područje s najvećim brojem žrtava.